Kako je nekako stanje, i evo pogotovo znam da smo rekli kao možda ono, kako je biti žena u e-sportu, neću te pitati s te strane, ali evo sad se ono ima pokreće se ženska reprezentacija, odnosno pokrenula se u CS-u. Mm-hmm. Pa kako sad zapravo za cure izgleda e-sport, kakve su prilike generalno za one koje prate domaću scenu i sve, na velikoj je to razlici i muška, ajmo reći, kako to izgleda vani, kako izgledaju stvari iz ženske perspektive. Kad pričamo o domaćoj sceni, znači konkretno Hrvatska, mm-hmm. mislim da tu ne postoji scena kao takva. Mm-hmm. Jako malo igrača se odluči uopće za nekakvu profesionalnu, znači profesionalni neki put. I samim time ni ženska scena ne postoji. Mm-hmm. Jedino što mi, znači, kao imamo, taj ISF, znači kvalifikacije za svjetsko prvenstvo, odnosno samo svjetsko prvenstvo. Mm-hmm. I znači, vezano za to, cure su oformile u biti prvu žensku ekipu, budući da će biti ženski turnir. Mm-hmm. Baš sam bila pričala sa Ana Marijom Rehino, pitala sam ju kako to, šta se događa, pa mi je malo pričala. Mm-hmm. U biti da, prvi put će biti na svjetskom prvenstvu, znači, ženske ekipe. Biće ženski turnir i Hrvatska ima svoju ekipu. Ali van toga, znači što se tiče tak nečeg organiziranog, mislim da scena u Hrvatskoj uopće ne postoji. Uh-huh. U smislu onda isto kako da one napreduju, da budu kompetitivne na toj sceni. Mislim, e-sport je realno jedna od e-sportova. Mislim, jedan od sportova, odnosno disciplina natjecanja gdje zapravo nema tolikih, ajmo reći, ono kao razlika gdje sad ono kao ne mogu ekipe biti pomiješane. Jel misliš da je to istina, jel misliš da treba imati odvojene turnire, jel misliš da više treba raditi nekako na uključivanju žena u generalnu ono postojeću strukturu, ajmo tako nazvati? Pa gledaj, jako često puta čujem kad neko od ženskih igračica, znači može biti Counter Strike, može biti League of Legends, nešto, traži tim miješani, mm-hmm. znači da bi se pridružila nekom muškom timu. Budu komentari prvo budi najbolja među ženama da možeš igrati u muškoj ekipi. Što meni automatski, ti stvarno smatraš da žena koja je najbolja u svojoj, znači svojoj igri je po kvaliteti kao među lošim muškarcima. Uh-huh. Ženski turniri i same ženske ekipe su pozitivno iskustvo i ono što se meni, znači s koje strane se meni to sviđa je to što tamo nema toksičnosti koja se inače često doživljava kad su miješani turniri u pitanju. Uh-huh. Znači, ajmo reći, žene imaju neki svoj safe space. Uh-huh. Znači, neće doći niko iz druge ekipe vrijeđati na temelju spola. Ja uvijek kažem, sebe ne smatram dobrim igračem, uh-huh. apsolutno ne, ja igram iz zabave. I apsolutno mi ne smeta kad mi netko, znači kad me neko onak posere na temelju mog skilla. Aha. Ali kad mi neko dođe i kaže to je zato što si žena, ne, nije, to je zato što ne znam igrati. Zato što znači, ne igram, nemam 20.000 sati da. U lolu ko ti. Da. Znači nemoj uopće mi potezati tu paralelu. Možeš me vrijeđati da ne znam igrat, da sam loša AD carry ili tak nešto, ali ne mi reći da to ne znam igrati zato što sam žena. Uh-huh. I voljela bih iskreno da se krećemo u smjeru miješanih turnira, uh-huh. tj. Mješovitih turnira i da mogu igrati i ženske i miješane ekipe, ali smatram da smo još jako daleko od toga.